Uživajte u rubrici Blagdani s Podravkom. Dobar dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u Blagdane s Podravkom. I sada treba samo da pripremimo jedno dobro jelo. Zato ćemo pripremiti jednu prekrasnu pečenku. Idemo odmah na posao. Prvo ćemo narezane kockice žemlje preliti sa mlijekom. Izmiješati lagano. Idem pripremiti ostale sastojke, a nek se kockice malo natope mlijeka. Narezat ću jetrica. Isto na kockice ne moraju biti jako sitne. Teletina je jedan veći komad. Ovo će biti jedna lijepa, raskošna teleća pečenka. Odmah odložim u zdjelo gdje ću se miješati. Naribam luk. Malo ću nakrupnije. Možete i nasjeckati. Možete sjeckati u sjeckalici. Luk odmah u jetrica. Jaja. Žličica češnjaka u granulama. Papar. Sol. Peršin. Jedna žličica vegete pikant. Prvo izmiješam ovo, a naknadno ću staviti žemlje da ih ne znječim. Sad mogu ići i žemlje. Lagano samo stisnem da ocijelim. Lagano sve izmiješam. Ako vam se čini da vam je prerijetko, slobodno stavite krušnih mrvica pa će on zgusnuti s mesu. Sad idem pripremiti meso. Za ovo je najbolje da je veliki odrezak, zato je najpogodniji teleći flan bez kostiju. Malo ću još prerezati mrvice. Ovo režem zato da se ne bi sve stisnulo i skupilo. Sad iz jedne i s druge strane dobro nasolim. Malo utrljam. Isto tako i drugu stranu. Evo, i odrezak je spreman za punjenje. Sve se dobro upilo. Punit ću samo po sredini, a vi ćete vidjeti zašto. I to je riješeno. Preklopim. Malo ćemo samo, ne blizu ruba, nego malo dalje prepiknem. Višak maknem. I tako i drugi. Sa strane isto tako. Mada ako vam malo iscuri, nije problem. Sada dobiti samo gore i može ostati cijela. Isto i druga strana. Sad namažemo tepsiju. Svinjska mast. Može slobodno još malo. I stavimo pečenku u posudu za pečenje. Ima tu i težine. Nije lagana, ali bit će i nas za stolom dovoljno. A sad moja draga pečenkica u pečnicu oko 2 sata na 200 stupnjeva. Sad imam dovoljno vremena da si pripremim temeljac, jer ću kasnije morati podlijevati pečenku. I nakon sat vremena će mi već trebati za podlijevanje. Pečenka izgleda savršeno. Najrađe bi ju tako stavili na stol, pa nek si svako reže šta želi. Ali ipak, lijepo ćemo servirati i idemo odmah na to. Slobodno je pustite da se malo ohladi, pa ćete lakše rezati. Izvadimo ove pomoćne dijelove. Sad idemo rezati. Baš za to želim ovaj lijepi presjek sa filmom u sredini. Idem složiti mlince. Njih sam prelio vrućom vodom, a ostalo mi je fantastična količina umaka koju ću staviti prek mlince. I znate kakvi budu genijalni. A na količini i na sočnosti i kvaliteti sam dobio s temeljicama. Koje velike šnite, taman meni pomjeri. Čak će mi i tanjur biti mali. Ovako umaka. A
a slobodno i ja malo probam. Savršeno. Dobar tek! Za punjena teleća prsa nam je potrebno jedan teleći flam oko 2 kg, 250 g pilećih jetrica, 3 žemlje, 200 ml mlijeka, 80 g luka, jedna žličica češnjaka u granulama, jedna žlica nasjeckalog peršina, 3 jaja, jedna žlica svinjske masti, pola kilograma mlinaca, sol, papar, jedan goveđi temeljac i jedna žličica vegete pikante.